Bok, ja sam Filip Sabol, predavač na fitness učilištu i danas ću reći nešto više o popularnoj vježbi hip thrust. Kod hip thrusta glavni mišić pokretač je gluteus maximus i događa se ekstenzija uz globu kuka. Prilikom izvedbe treba obratiti pozornost na nekoliko stvari. Za početak, podržati neutralnu poziciju trupa, pazi da ne dođe do hiperekstenzije u završnoj poziciji ili podvijene stjelice, te da glava ostane u produžetku kralježnice. Vježba izgleda ovako. Ukoliko želite napraviti progresiju vježbe, možete dodatno opterećenje na kukove. Pratite stranice fitness učilišta i učite s nama.